Hrvatski domobran Udruga ratnih veterana Ogranak Karlovac u Krašiću je obilježila Dan sjećanja na ubijene hrvatske vojnike iz 1943. i 30 godina od otkrića jame Jazovka u koju je prvi ušao Mladen Kuka. Svake godine Hrvatski domobran Udruga ratnih veterana Ogranak Karlovac u Krašiću se prisjeća žrtava hrvatskih vojnika iz 1943. godine. Ovaj put obilježili su i 30 godina od otkrića jame Jazovka, uručenjem priznanja prvoj osobi koja se spustila u Jazovku, Mladenu Kuki. Prisjećamo se žrtava 2. i 3. siječnja 1943. Tada je isto počinjen strašan zločin ovdje. Teško je to uopće opisati, kolege koji su povjesničari znaju puno više o tome, ali evo, ove godine se poklopilo da je 30 godina od kako je gospodin Kuka ušao u jamu Jazovka i kako je to sve skupa objelodanio hrvatskoj javnosti, kako je to ta istina konačno došla među narod. Kako je to izgledalo 29. siječnja 1989. ispričao je Mladen Kuka. To je izgledalo stravično, to su nekakva halucinantna stanja kod čovjeka da se vi spustite kroz jedan otvor kroz koji jedva da prođete i dole, do duše to je malo veći onda prostor, da naiđete na 450 ljudi, u stvari kašu, kostiju, pomiješanu sa uniformama, pomiješanu sa štakama, jer tu ljude koje su bacali, nisu to bili samo vojnici, to su bile i časne sestre, to su bili sjemeni štarci. Tu su bili ljudi koji nisu u principu imali nikakve veze niti sa ratom, niti sa ničim i svakako da to je nešto što čovjeku ostane urezano za cijeli život. S time da bi mogao reći da nakon 30 godina sada emocije su jednako velike, možda još i veće od čovjeka. Još uvijek to proživljava nekako i ne može shvatiti da takvi ljudi postoje ili da je neko mogao poslije takvih prizora koje je napravio da može živjeti mirno. Kao planinaru i speleologu Kuki je ovo područje bilo poznato, te ga je od 75. godine počeo istraživati. Od ljudi je tada teško dobivao ikakvu informaciju o ovom stravičnom zločinu. Ja se sjećam kada sam jednog čovjeka na livadi sreo i pitao sam ga, rekao, dobro, jel vi znate za jamu Jazovku? On veli, znam. Ja rekao, jel znate gdje je? Znam. Jel mi možete pokazati? E, veli, ne mogu. Ja rekao, zašto ne možete? A veli, zato su poslije rata batinali svakoga koji je o tome pričao i koji je tuda se muvao bio po tome kraju. Tako da je to, ja sam metar po metar, metar po metar išao, to je trajalo dakle nekakvih otprilike 14 godina, dok nisam isto tako sasvim slučajno, nije to bilo ništa obećavajućega. Prolazio sam po tisućiti put kroz to grmlje, kroz te ošiblje, kroz tu kupinu i došao sam do jednog mjesta gdje sam vidio jedan kamen navaljen i vidio sam da je procijep, jedan 20 cm. Pružio sam ruku i osjetio sam da struji zrak. Pa rekao, dobro, to je vjerovatno neka špilja, ali velim, pet ih je bilo okolo. I zvao sam svoje dečke koje su na današnjem parkiralištu bili, oni su mi pomogli, jer to je ogroman kamen, bili jedno sigurno 150-200 kila. Mi smo ga maknuli. E sad smo počeli spuštanje, to je bilo 22. siječnja i došli smo do kraja ljestvi koje su 24 metra. Dakle, 6 metara je čovjek bio iznad tih kostiju, a da nije znao uopće gdje se nalazi, jer toliko nismo imali niti jaku rasvjetu, niti se to moglo baš dobro kužiti. 29. siječnja, dakle za tjedan dana, rekao, ajde, ko zna jel to je Jazovka ili to nije, ali u svakom slučaju je to nekakva nova špilja koju ćemo mi istraživati. Posebno me impresioniralo na tom platou gdje prvo čovjek udari kad ga se baci dole i dole je taj ide jedna kosina kao slab kostiju. I kada na tom platou imate kao jednu udubinu, kao jednu nišu i tu imate čovjeka koji je ovako sa rukom pod glavom. To je očito da je čovjek bio živ i možete si misliti među 450 ljudi koji su tu bili ubijeni sam čekati svoj kraj i biti još koliko toliko pri svijesti. Žumberačka jama Jazovka vidljiva je posljedica komunističkih zločina. Razoružani vojnici, časne sestre i civili ubijeni su od partizana i bačeni u jamu tijekom i nakon Drugog svjetskog rata. Speleolozi su do sada u Jazovki pronašli 477 kostura glava. Ono što mi kao Udruga ratnih veterana Hrvatski domobran njegujemo i što činimo jest pronalaženje istine o Domovinskom ratu, o Drugom svjetskom ratu, o Prvom svjetskom ratu i o stradanju hrvatskih vojnika tokom povijesti.
posebno s naglaskom na ovih 141 godinu hrvatskog domobranstva. Nije lako, ima puno prepreka, teško se istina probija na vidjelo, ali mi smo uporni, nećemo odustati. Evo, ovaj današnji dan je bio prisjećanje na 89. godinu, kada je to bilo, kao što je Mladen rekao, jako, jako škakljivo i o tim temama se teško uopće probijalo. Negdje je tema ta teško da je dolazila jer su se naprosto ljudi bojali. Sad, hvala Bogu, više nije tako, možemo slobodno reći što je. Samo, nažalost, opet postoje oni koji to nazivaju revizijom povijesti. Ne možete revidirati istinu. Istina je istina. Bilo je lijepo na kraju prisustvovati ovoj prilici kad se udruga Domobran zahvalila gospodinu Mladenu Kuki koji je prvi se spustio u tu jamu Jazoka pred više, evo sad, dalekih možemo reći već i 30 godina. Evo, bio je hrabar, odvažan i svih tih ljudi nevinih žrtava treba se uvijek sa pijetetom prisjećati i odati im dužnu počast, a naravno sveta misa je najbolja i najkvalitetnija, odnosno najljepša prilika da se na taj način pomolimo svi za njih i na taj način zahvalimo dragom Bogu na životu i na svim našim precima koji su ugradili dio sebe u ovo današnje vrijeme da bismo mi bili danas tu gdje jesmo. Sveta misa za sve ubijene hrvatske vojnike služena je u crkvi Presvetog Trojstva u Krašiću, a nakon svete mise održana je molitva i paljenje svijeća na grobu ubijenih hrvatskih vojnika. Kolegi župana održat će se u ponedjeljak u Plaškom u prostoru osnovne škole Plaški zajedno s općinskim kolegijem. Početak je u 8 sati i 30 minuta. Na kolegiju će se raspravljati o projektima Karlovačke županije s posebnim naglaskom na projekte na području Plaškog. Nakon održanog kolegija u 10 sati i 30 minuta predviđen je obilazak prostora osnovne škole Plaški vezano uz projekt energetske obnove škole, a potom i obilazak nedavno obnovljene i opremljene ambulante u Plaškom.